Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Fina bučnica jedan je od omiljenih domaćih specijaliteta, no za njezinu izradu treba dosta vremena. Zato vam predstavljam brzu i jednostavnu verziju bučnice od gotovih kora, koja je također izvrsna. Oko nje nema više od 15 minuta posla, a zajedno s pečenjem sve je gotovo za manje od sat vremena. Za ovaj recept trebamo 500 g naribane buće. Koristim zelenu uljnu buću koja se na tržnicama može kupiti i već naribana, a prije same izrade ću je posoliti, promiješati i ostavite 30 minuta da pusti vodu. Nakon toga u drugoj široj posudi razbit ću 2 jaja pa ih posoliti i razmutiti. Zatim dodajemo 500 g svježeg sira i 250 g kiselog vrhnja, te ćemo smjesu dobro izmiješati da se sastojci prožmu. Buća je u međuvremenu pustila vodu koju treba dobro iscijediti, a nakon toga ćemo je ubaciti u smjesu sira, vrhnja i jaja. Sve treba dobro izmiješati. Za premazivanje kora u manju posudicu ulit ću 100 ml mineralne vode i 50 ml ulja i promiješati. S dobivenom smjesom prvo ću premazati protvan od pećnice u kojem ćemo sve peći. Kistom premazujemo gornju koru. Uzela sam 500 g gotovih kora, a za ovu bučnicu trebamo ukupno 10 kora koje sam odmotala po radnoj površini. Zatim stavljamo nadjev i to na nešto malo više od polovice površine kore. Uzet ću po 2 lista kora, pa prvo saviti rubove, a onda sve zarolati u savijaču. Sve smotane bučnice idu u protvan od pećnice, pa ću ih premazati ranije napravljenom smjesom mineralne vode i ulja. Za završno premazivanje u zasebnoj posudici razbit ćemo jedno jaje, dodati malo soli, razmutiti, pa još dodati 100 g kiselog vrhnja i sve izmiješati. Dobivenom smjesom premazat ćemo sve savijače. Bučnica se peče u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 40 minuta. Nakon pečenja odmah je spremna za posluživanje, a bit će fina kako topla, tako i kad se ohladi. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!